jedna od priča, jedna od sudbina, jednog od umjetnika koji, eto, imao sam sentiment i ljubav da je na neki način sebi samom dočaram, ponovim da je imam. Ona je zapravo jedan istorijski fakt, dokument, naravno transponovan umjetničkom jednom intervencijom. Drago mi je zapravo koliko će ona biti ovdje. Umjetniku je uvijek jako drago kada djelo živi, kada je djelo izloženo. Prema tome, ono pripada zapravo jednoj širokoj skali djela koja govori o ovom gradu. Nalazimo se u kabinetu gradonačelnika grada Sarajeva. Iza mojih leđa nalazi se remek djelo istaknutog bosansko-hercegovačkog grafičara i slikara majstra Safeta Zeca. I sretan sam da će jedno ovako djelo krasti ovaj kabinet, krasti Sarajevsku vijećnicu i godinama poslije nas.